Evo, ljudi, evo ja se malo ono ljuljam. Danas je ono zadnji je video za bubnjeve i reći ću u Ameriku. Tamo ću ja snimati video, tamo će biti zabavno. Da ostavite like i subscribe tamo kada ja idem u Ameriku. Meni neće biti ono baš ono dugo, pa nažalost, moji prijatelji i Valentino i Jakov i da i moji prijatelji i ljudi ovoga i danas ću vam pokazati bubnjeve od moje tete što se zove Čim ustanem. Pa i stavit ću ja pjesmu, samo ne znam gdje da stavim tu pjesmu. Pa onda ću ja reći sada i to znači da sada krene pjesma. Okej. Sada. Oh yeah.
To je bilo super, jel da? I to je bilo to, nadam se da ste uživali, ostavite like i subscribe i ostavite komente ispod ovog videa i vidimo se u sljedećem videu u Americi.